Dobar dan, dragi učenici petih razreda. Dobrodošli na još jedan sat prirode. Moje ime je Zorica Mohnacki i danas nastavljamo istraživati svojstva vode. Upoznaću vas sa tvrdoćom i gustoćom vode te silama uzgona i tlaka kako bi mogli objašnjavati temeljnu građu prirode i objašnjavati svojstva zraka, vode i tla na temelju istraživanja u neposrednom okolišu. Vjerujem da već imate pripremljenu olovku i bilježnicu s prirode. Za ovaj sat potrebno je još pripremiti za jedan jednostavan i kratak pokus tri prozirne čaše, one iz koje pijete vodu, jednu jušnu žlicu. Treba vam i kuhinska sol, otprilike 6 jušnih žlica da znate pripremiti količinu, i tri svježa jaja. Sada zaustavite video i pripremite se za pokus. Prije nego što krenemo istraživanje novih svojstava vode, želim da se prisjetite što ste naučili na prošlom satu. Na ekranu vidite tri zagonetke. Rješavanjem zagonetki dobit ćete tri pojma. Pomoću njih otkrite traženi pojam koji se sastoji od tri riječi. Broj slova u svakoj riječi vidite na dnu ekrana. Zaustavite snimku i pojmove zapišite u vašu bilježnicu. Vjerujem da nije bilo teško. Rješenje prve zagonetke. Mogu biti u tri stanja, koristiš me tijekom pranja, je voda. Rješenje druge zagonetke. Osvježavam piće svako. Na polovima zemlje zadržati stalan oblik i volumen mi je lako. Rješenje je led. Kada me ohladi zrak, stvaram oblak. Rješenje je vodena para. Konačno rješenje, odnosno traženi pojam, je agregacijska stanja vode. Počinjemo s pokusom uz istraživačko pitanje. Koja voda ima veću tvrdoću i gustoću? Poznato vam je da se u vodi otapaju različite tvari, na primjer šećer i sol. O količini otopljenih tvari ovisi sastav i svojstva vode. Ovim ćete pokusom steći nove spoznaje o tvrdoći vode. Izraz tvrdoća za vodu ima potpuno drugačije značenje nego za druge tvari. Na primjer, željezo znate da je tvrdo, drvo je tvrdo, ali tvrdoća vode nije isto kao i tvrdoća željeza i stakla. Nakon što čujete upute, zaustavite video i izvedite pokus. Prvo, pripremite tri staklene čaše, napunite ih vodovodnom vodom u jednakim količinama. Onda u drugu čašu dodajte dvije žlice kuhinske soli i promiješajte sadržaj dok se sol ne otopi. U treću čašu dodajte 4 žlice kuhinske soli i promiješajte sadržaj. Ovdje ćete morati malo duže miješati. Kada ste dobro pripremili otopine, pomoću žlice u svaku otopinu pažljivo dodajte svježe jaje. Ako ste dobro pripremili otopine, jaja će se nalaziti u položajima kao što je na slici. Sada zaustavite video i izvedite pokus. Prije nego što protumačimo vaša opažanja, trebate znati da je tvrdoća vode svojstvo kojim opisujemo koliko sitnih čestica minerala ima u vodi. Sol koju ste dodali spada među minerale. Razmislite, sadrži li otopina u čašama jednaku količinu otopljenih minerala? Naravno da ne. Koja čaša sadrži najmanje, a koja najviše otopljenih tvari? U prvoj čaši se nalazi najmanja količina otopljenih tvari u vodi i ona je najmanje tvrdoće. A voda u trećoj čaši ima najveću količinu otopljenih tvari i ona je najveće tvrdoće. Isti je slučaj i u prirodnim vodama. Prirodne vode dijelimo na slatke i slane, jer sadrže različite vrste otopljenih minerala.
Morska voda znate da je slana, a kopnene vode da nisu slane. Morska voda je slana jer sadrži morsku sol, a kopnena voda, iako nije slana, sadrži otopljenu tvar koju nazivamo vapnenac. I jedne i druge vode sadrže i dva otopljena plina koji su važni za život u vodi. To su kisik, koji je važan svim živim bićima za disanje, i ugljikov 4 oksid, odnosno ugljikov dioksid, koji je biljkama i algama važan za proces fotosinteze. Prirodne vode dijelimo još i na tvrde i meke vode, jer sadrže različitu količinu otopljenih minerala. Tvrde vode su one koje sadrže puno otopljenih mineralnih tvari, kao na primjer morska voda, voda u rijekama i jezerima ili mineralna voda. Dok meke vode sadrže malo ili uopće nema u njima utopljenih mineralnih tvari, kao na primjer u kišnici. Kišnica je primjer izuzetno meke vode. Sada ću vam objasniti svojstva gustoće vode. Ako ste pažljivo odradili pokus, zamijetili ste da se jaja u svakoj čaši nalaze u različitim položajima. U prvoj čaši je jaje tonulo, u drugoj lebdjelo, a u trećoj plutalo. O čemu to ovisi? Kažemo da je tvar gušća kada ima više čestica u nekom dijelu prostora. U vašim čašama nalaze se znači otopine različite gustoće. U prvoj čaši otopina najmanje gustoće, a u trećoj otopina najveće gustoće. Gustoću jaja niste mijenjali. Jaje ima veću gustoću od vode u prvoj čaši i zbog toga tone. Jaje u drugoj čaši ima gotovo jednaku gustoću kao i gustoću vode i zbog toga lebdi. A jaje u trećoj čaši ima manju gustoću od gustoće vode i zato pluta. Zapamtite, tijela veće gustoće od vode tonu, a tijela manje gustoće od vode plutaju. Sada bih voljela da mi odgovorite na jedno pitanje. Je li lakše plivati u moru ili u bazenu sa slatkom vodom? Sigurno ste se sjetili da vam je bilo lakše plivati u moru. Slane vode su veće gustoće nego slatke vode. Voda ima još jedno neobično svojstvo. Pogledajte sliku koja prikazuje ledenja kako pluta na vodi. Znate li sada objasniti zašto led pluta na vodi? Prisjetite se da je jaje plutalo kada je bilo uronjeno u vodu veće gustoće. Led ima manju gustoću od tekuće vode i zato pluta. A što mislite, tko ima veći volumen, odnosno tko zauzima više prostora, led ili tekuća voda? Led zauzima veći volumen od tekuće vode i to je jedan od razloga zašto zimi pucaju vodovodne cijevi ako u njima ima vode. Usporedite ova dva zaključka i možete uočiti da s povećanjem volumena se smanjuje gustoća tvari. Zašto su ta svojstva važna za živa bića u vodama? Zimi, kada su niske temperature zraka, na površini se stvara led jer temperatura vode padne ispod 0 stupnjeva Celzijusa. Za sve tvari vrijedi pravilo da s porastom temperature gustoća se smanjuje. Pogledajte sliku desno i uočite da kod vode to nije tako. Najveća gustoća vode je pri dnu, gdje je temperatura 4 stupnja Celzijusa. Ovo neobično svojstvo omogućuje preživljavanje živim bićima u nepovoljnim uvjetima kada je led na površini vode. Sada ću vam objasniti kakve to sile vladaju u vodi. Evo što u vodi misli Joda. Sila je jaka u njima. Poznajmo te jake sile. Kada vam naranča ispadne iz ruke, pašće na pod, jer ju sila teža privlači prema središtu zemlje. Pretpostavite što će se dogoditi kada naranču ispustimo u posudu s vodom. Pogledajte video.
Je li vaša pretpostavka bila točna? Sila teža djeluje i u vodi i privlači naranču prema središtu zemlje. Sva tijela padaju prema dolje, odnosno sila teža ih vuče prema dolje. Ali naranča nije potonula. Razlog tome je sila uzgona. Ona gura tijela prema površini i čini tijela prividno lakšima. Joda je znatiželjan i zanima ga ima li u vodi još jakih sila. Nastavljamo sa istraživanjem pa ćemo dati Jodi odgovor. Pogledajte snimku pokusa i dogledate, razmišljajte, istječe li voda iz svih rupica u jednakom lazu. Iz koje rupice voda istječe u najduljem lazu i gdje je pritisak vode na stjenke boce najjači. A nakon toga ćemo objasniti koji je razlog tome. Mislim da ste uspjeli uočiti da voda ne istječe iz svih rupica u jednakom lazu. Da iz rupice koja je najdonja istječe u najduljem lazu. A na dnu boce je i pritisak na stjenku najjači. Koji je razlog tome? Zove se tlak vode. Tlak vode je sila koja svojom težinom pritišće neku površinu ili tijelo. I ona raste s povećanjem dubine. Tlak vode djeluje od gore prema dolje. Sigurno ste bar jednom u životu zaronili. Jeste li osjetili pritisak na bubnjiće uha kad ste dublje zaronili? Možete li to sad objasniti? Što ronimo dublje, pritišće nas veća količina vode i osjećamo puno veći tlak. Sada možete potvrditi Jodi da su stvarno sile u vodi jake. Zapamtite, na tijela uronjena u vodi djeluje sila teža, sila tlaka i sila uzgona. Hoćete li plutati, tonuti, lebdjeti, ovisi o odnosu tih sila. Za one koji zanima kako je živjeti ispod leda, mogu pomoću poveznice https://bit.li/slatkovodna-priča istražiti nešto više o živim bićima koje žive ispod ledenjaka. Evo, naše virtualno druženje polako je došlo kraju. Trebamo ponoviti što smo danas naučili. Vaš zadatak je sada da zaustavite snimku, nacrtate dijagram u bilježnicu i rasporedite navedene pojmove i obilježja slane i slatke vode u odgovarajući krug. Krugove nacrtajte tako da se preklapaju, a pojmove koji su zajednički slanim i slatkim vodama napišite u sredini. Svoje bilješke možete usporediti s ovim što vidite na ekranu. Slane vode, to su mora i oceani, imaju više otopljenih tvari. Vode su veće gustoće i u njima se lakše pliva. Dok u slatkim vodama, kao što su rijeke i jezera, ima manje otopljenih tvari i vode je manje gustoće. I u slatkim i u slanim vodama djeluju dvije sile, uzgon i tlak. Uzgon potiskuje tijelo prema gore, tlak potiskuje tijelo prema dolje. I zapamtite, najveća gustoća je pri 4 stupnjeva Celzijusevih. Nakon što ste ponovili najvažnije pojmove s današnjeg virtualnog sata,
Ne zaboravite pospremiti upotrebljeni pribor i posuđe kao što to radi svaki dobar znanstvenik. Želim vam puno uspjeha u daljnjim istraživanjima. Srdačan pozdrav!